Replika, poštovani kolega Tomislav Lipošćak, izvolite. Zahvaljujem potpredsjedniče, uvaženi ministre. Između ostalog, pred nama je u ovom paketu i Prijedlog zakona o područjima i sjedištima sudova. Kroz izvješće o provedenom savjetovanju sa javnošću vidjeli smo da je temeljni kriterij kod odlučivanja o provedbi ustanovljavanja sudova, a i u vašem izlaganju bilo znači područje od oko prilike 50.000 stanovnika i minimalno 10 odnosno 12 sudaca. Zašto vam ovo govorim? Govorim vam iz razloga što je nekadašnji Ogulinski općinski sud zapravo pokrivao najveću prostorno područje u nekadašnjoj mreži općinskih sudova. Danas u Ogulinu imamo stalnu službu, imamo i vaše obećanje, ali imamo i ovdje kao što smo vidjeli u izvješću Ministarstva pravosuđa namjeru da se postojeće stalne službe neće ukidati i nadam se da ćete mi to i potvrditi. U proteklih nekoliko mjeseci više puta smo razgovarali, izmjenjivali smo i određene materijale i sastajali se i konkretno o problematici Općinskog suda u Ogulinu. I budući da jedan grad, upravo njegove ustanove i institucije čine gradom u punom smislu te riječi, smatram da je stalna služba jedan minimum ispod kojeg ne možemo i ne smijemo zapravo ići. Međutim, ukoliko se između dva čitanja ovi kriteriji budu mijenjali, evo ja se preporučam i u svoje ime, ali i u ime čelnika jedinica lokalne samouprave, kako grada Ogulina, tako i ostalih jedinica koje gravitiraju Ogulinskom općinskom sudu, da posjetite Ogulin kako bi vam mogli također predočiti i druge argumente osim broja stanovnika, prvenstveno površinski i prostorni argument, ali podcrtat ću na kraju da je stalna služba zapravo minimum ispod koje ne smijemo i ne možemo ići i nadam se da će kao takva ostati u Ogulinu. Hvala. Zahvaljujem kolega Lipošćak. Odgovor ministar Bošnjaković, izvolite. Evo upravo Ogulin je isto jedan od primjera gdje imamo nominalno stalnu službu, ali koja zapravo ne funkcionira na način kako bi to bilo građanima odgovarajuće, nego ljudi ipak iz Ogulina i okolice Ogulina putuju u Karlovac. Upravo ovim odredbama gdje propisujemo ove nadležnosti stalne službe i ove obveze, jačamo tu stalnu službu i želimo pravosuđe približiti građanima. Ja znam zapravo i prisutne su želje gradonačelnika da mi napravimo što je moguće više sudova i ja bih vrlo rado ako je moguće da mi to i napravimo, ali ispod nekih minimuma ne možemo ići. I ovdje je centralno pitanje da li mi želimo bolju pravosudnu uslugu unutar većeg suda ili lošiju pravosudnu uslugu unutar manjeg suda. To je centralno pitanje. Ja mislim da tu treba naći balans i čini mi se da ovim nekim novim sudovima koje mi osnivamo da ćemo to postići. Na nekim mjestima vraćamo jer imamo mogućnost zato što spajamo općinski i prekršajni. Ali tamo gdje smo zaista ispod 10 sudaca nema smisla jer to se vraćamo kotač unazad koji smo imali. Evo ja se sjećam, radio sam reformu 2010. kad smo imali 108 općinskih pa smo došli na 67 i to je bilo zapravo presitna mreža. Onda je išla ona druga reforma gdje smo sa tih 67 došli na 24. Tako da evo sad nešto malo povećavamo, ali snažimo stalne službe izvan sjedišta jer mislim da nije problem sucu u nekakvom krugu od 50 km doći sa jedne lokacije na drugu i u jednom danu provesti rasprave koje se odnose na to područje.